Čas matematike u osnovnoj školi Zaim Kolar u Dejčićima. Deveti razred pohađa 11 učenika. Među njima je Jemina koja svaki dan do škole iz sela Lukavac putuje 30 km. Često, pošto mene babo dovozi od kuće do škole, pa zim je jako teško dolaziti ovamo. Nisu uvijek putevi čisti i često ne dolazim na nastavu zimi kada ne možemo da dođe. Emininu sudbinu dijele i drugi učenici ove škole. Svakodnevno putuju iz različitih sela jer su zbog manjka učenika mnoge područne škole ugašene. Za učenike manjeg uzrasta organiziran je i kombi prijevoz. Ja sam Sadin Godinjak, učenik sam 4. razreda osnovne škole Zaim Kolar. Ja sam iz sela Trebečaj. Često dolazim u školu sa prijevozom, pa prijevoznik je moj babo. Ja sam Ermina Durmo, imam 10 godina i živim u Dejčićima, 4. sam razred. Meni je drago ići u školu zato što nastavnici nisu strogi. Ja neću vezi sa tim. Ne, ja. Ako malo razmislimo, hoćemo li imati šta reći? Ramiza Sušić više od 18 godina radi kao učiteljica u ovoj školi. Kaže da je teško pobrojati sve prednosti koje imaju učenici ove škole. Mi kao prosvjetni radnici ne uočavamo, mi i nemamo financijskih problema kod djece, kao što na primjer to u drugim školama je tako vidljivo. Onda sama priroda naše djece, djeca su iznimno mirna, iznimno su radna. Vrlo su vrlo druželjubiva jer je njih mali broj u jednom selu i onda oni jedva čekaju taj trenutak gdje će oni ovdje doći da se zajednički druže i zajedno radi i sarađuju. A toliko kako samo divno sarađuju sa nastavnicima. Postoje i primjeri da su nekadašnji učenici ove škole danas nastavnici. Nastavnik sam kulture življenja i tehničkog odgoja. U ovoj školi predajem tehničku kulturu već 3. nastavnu školsku godinu. Kada sam bila učenik ove osnovne škole, ova osnovna škola imala samo 4 kabineta. Dakle, to je bio stari dio ove škole i tada su bile kombinovana odjeljenja u svim razredima, odnosno kod učitelja kombinovana po 2 odjeljenja, a u kombinacija 5. i 6. i 7. i 8. razred, tada nije bilo 9-godišnjeg školovanja. I dok se u brojnim školama u federaciji svakodnevno smanjuje broj učenika, u školi u Dejčićima broj upisanih se posljednjih godina nije mijenjao. Ove godine imamo 70 učenika, prošle godine 69, bilo ove 70. Trenutno je takvo stanje, mislim da sljedeće godine će biti nešto manje učenika, jer iz 9. razreda izlazi 11 učenika, u predškolskom je bilo 4 učenika, znači 4 prvačića, možda još dođe 1-2 učenika, ali bit će nešto malo manje nego što je bilo ove godine, u idućoj školskoj godini. Mi se nadamo da će makar ostati isti broj ili da će biti viši broj. To sve zavisi sada od stanovništva, koliko će se mladi ljudi zadržavati ovdje ili će ovi koji su tu već odlaziti prema gradu, na što teško možemo utjecati. Brojne škole u Trnovu, jednoj od najvećih općina u kantonu Sarajevo, do sada su već ugašene. Zbog iseljavanja mladih bračnih parova iz zemlje i preseljenja u grad, sve je manje optimizma i za budućnost ove škole. Ja bih volio da budućnost ovih škola, da ove škole stvari opstanu. Jako je lakše, evo, kroz naš rad vidimo koliko su ova djeca drugačija. Vidjeli ste, oko škole nemamo ni kladionica, ni kafića, ni ništa. Zdrava je okolina za život djece. Mislim da su djeca, ne mogu reći bolja, dobra su sva djeca, ali nekako odgoj djece je na selima drugačiji i bolji. Međutim, bojim se da mladi ljudi žele da žive u gradu, da ne žele da žive na selu i da će sve manje i manje ljudi živjeti na selu. Protekle zime, zbog loših vremenskih prilika, samo jedan put bila je obustavljena nastava u ovoj, jednoj od rijetkih preostalih škola u planini.